Na prostorima Bosne i Hercegovine tek rijetki odlučuje da nastave nekadašnju tradiciju sušenja voća. Samo u pojedinim ruralnim sredinama danas je moguće pronaći pušnicu ili sušaru. Suada Čeliković iz Tršća jedna je od rijetkih koja suši voće na ovom dijelu Kakanske općine. Osim što voće suši za svoje potrebe, imaju svoje mušterije, kako iz mjesta u kojem živi, tako i okolnih sela. Od perioda kada voće zrije do posljednjih plodova na granama u njenoj pušnici neprestano se odvija proces sušenja, i to isključivo na tradicionalni način. Šljive sušim već duže vremena kako sam ovdje sa svekrom sam rahmet sušila. Sad sam sama. Prije 8 godina sam sušila sa sinom. On mi je pomagao. Ove godine s mužem sušim. On mi isto pomaže jer jedno ne može sušiti. Tako da imam dosta okolna sva sela. Sametiš, Zagrađe, Izgošće. Otkle god ko čuje, donesem šljive i sušim, tako da nekom je se sviđa, nekom je ne sviđa, ali većinom se sviđa tako da mi donosi. Preksinuć je bilo 26 kanti od i pola, znači na jednu ljestane kanta i trećina druge kanti. Proces sušenja je težak i odgovoran posao koji zahtjeva stalnu budnost, praćenje i prevrtanje voća. Pušnica u kojoj Suada suši voće napravljena je 1979. godine i sastoji se od 4 ljese čiji su okviri i podloga napravljeni od drveta. Sušenje se odvija na odabranom drvetu kako bi voće bilo ukusno i kvalitetno osušeno. Proces sušenja je naspuse sa 4 ljese i sad sam rekla, na jednu ljesu ide kanta i trećina druge. Proces je najduže traje 13 do 14 sati. Sve zavisi od drva, od vrste šljive. Početak je ružan, zato što su zelene šljive, sporo se suše, znaju se potpuhat i ne valjaju. Najbolje su sad šljive koje pri kraju, koje su zrele, koje poslije pekmeza one ostaju i one se suši. Proces je, isuši se, prva izlazi na prva ljesa, ona izlazi i druge se mijenjaju. Konstantno, znači moraš biti svaki sat vremena obilaziti, jer znaju za sekundu ako je suho drvo, brzo plane i izgori potpušu i nemaš više ništa od njih. Osim što je sušeno voće zdravo, ono je prirodnog ukusa i mirisa. Koristi se kao lijek poslastica te predstavlja vrhunsku namirnicu. Obzirom na kvalitet sušenih proizvoda, Suada može poslužiti kao primjer drugima koji se odluče baviti proizvodnjom i sušenjem organskog voća i povrća, prevashodno autohtonih sorti.